Hrvatska zajednica županija u borbi za opstanak obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Kažu, hrvatsko selo propada, a ministarstvo to tolerira i gura ga još dublje u propast. U Županji počeli radovi na izgradnji kružnog toka. Bude li sve prema planu, kružni tok trebao bi biti izgrađen i pušten u promet do svibnja. Gospodarstvo nekad i sad zasigurno nije isto, unatoč izazovima sadašnjice od onih koji su nekada djelovali, ima se što naučiti. Poruka je to susreta umirovljenih direktora i gospodarstvenika u organizaciji tvrtke Patričar. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. U organizaciji Hrvatske zajednice županija održana je konferencija za medije vezanu uz problematiku zakona o poljoprivrednom zemljištu, čijim se usvajanjem ozbiljno ugrožavaju obiteljska gospodarstva u Hrvatskoj, rečeno je. Povodom ovotjednog drugog čitanja navedenog zakona u Saboru, Hrvatska zajednica županija inicirala je konferenciju na ovu temu jer javnost mora biti upoznata s poražavajućim i pogubnim posljedicama ove mjere za OPG u Hrvatskoj. Konferenciji su nazočili Tomislav Tolušić, predsjednik Hrvatske zajednice županija, Božo Galić, župan Vukovarsko-srijemske županije i Alojz Tomašević, župan Požeško-slavonske županije. Predsjednik Hrvatske zajednice županija Tomislav Tolušić naglasio je da danas u Hrvatskoj postoji preko 185 tisuća obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a novim zakonom o poljoprivrednom zemljištu predviđa se da će se broj OPG-a u roku do 2017. prepoloviti. Bodovanjem za dobivanje zakupa na zemljište sasvim se marginalizira male domicilne proizvođače. Još jednom apeliramo na ministra poljoprivrede da zakon povuče iz procedure i poslu udruge poljoprivrednih proizvođača, župana, gradonačelnika i načelnika koji uočavaju velike propuste u nacrtu zakona. Ovaj zakon će sahraniti hrvatska poljoprivredna gospodarstva na uštrb velikih tvrtki i jakih tržišnih igrača, poručio je Tolušić. Hrvatsko selo propada, resorno ministarstvo to ignorira. Još uvijek ne postoji strategija razvoja poljoprivrede, ali nam ona možda neće ni trebati kad uništimo slavonskog seljaka, nadodao je župan Vukovarsko-srijemske županije Božo Galić. Loši uvjeti koncesije poljoprivrednog zemljišta, ako se uvjeti stvaraju onakvi da samo za snažne velike, a mi znamo da niti što se tiče školske spreme obrazovanja, niti jačine, niti broja opreme strojeva, ne mogu vodove skupiti male OPG-ove, to da trebamo zakon definirati takav da bude pogodan za ostanak OPG-ova i razvoj dalje. Tjedan u Osijeku započeo je ponedjeljkom iz Crne kronike. Jutros je ubijen odvjetnik Vlatko Vidaković. Ubojica je potom presudio sebi. Rezultati očevida pucnjave upućuju da je riječ o ubojstvu i samoubojstvu, izvijestilo je Županijsko državno odvjetništvo. Više u pregledu ostalih vijesti. Neslužbeno se doznaje da je počinitelj poduzetnik Vito Tolj, kojega je Vidaković prije nekoliko godina zastupao u slučaju otmice sina osječkog odvjetnika Radoslava Arambašića. Zamjenik osječkog županijskog državnog odvjetnika Miroslav Kraljević izjavio je novinarima da su u uredu pronađena mrtva tijela 57-godišnjaka i 61-godišnjaka, da se upućuje na nasilnu smrt iz vatrenog oružja, odnosno ubojstvo i samoubojstvo počinitelja, ali da se to ne može potvrditi dok se ne obavi obdukcija i ostale radnje koje su u tijeku. Hrvatska odvjetnička komora u ime svih hrvatskih odvjetnika izrazila je potresenost, ogorčenje i zgražanje nad tragičnom činjenicom da je još jedan odvjetnik stradao obavljajući svoju odvjetničku službu. Prijevremeni lokalni izbori u drugom krugu u nedjelju su održani u 5 gradova i 5 općina. Gradonačelnici su izabrani u Dubrovniku, Korčuli, Novom Marofu, Hvaru i Pagu, a načelnike su dobile općine Milna na Braču, Strahoninec, Čaglin, Petlovac i Gundinci. Izbori su to na kojima se pobjednicima smatraju i u HDZ-u i u SDP-u. Politički tajnik HDZ-a Tomislav Čuljak izrazio je zadovoljstvo rezultatima drugog kruga lokalnih izbora, naglasivši da su od 17 jedinica lokalne samouprave ostvarili pobjedu u 3 grada i 5
5 općina, te u jednoj općini sa zajedničkim kandidatom s HSS-om. Čuljak je na konferenciji za novinare ocijenio da je HDZ pobjednik nedjeljnih izbora u više gradova i općina, a te su pobjede bitne jer se radi o sredinama u kojima HDZ nije bio na vlasti duži niz godina. Lokalni izbori su pokazatelj da građani okreću leđa SDP-u, Zoranu Milanoviću i Kukuriku koaliciji, rekao je Čuljak, dodavši kako bi zbog toga parlamentarne izbore trebalo održati što prije. Predsjednik SDP-a Zoran Milanović pak izjavio je danas da je zadovoljan rezultatima lokalnih izbora održanih u nedjelju jer je, kako kaže, SDP s partnerima pobjednik tih izbora, ali je ocijenio da su oni bili nepotrebni. Na upit novinara da komentira SDP-ovo zadovoljstvo rezultatima izbora, Čuljak je rekao kako mu je drago da je SDP zadovoljan rezultatima, a posebno Zoran Milanović. Vjerujem da će on biti zadovoljan i nakon poraza na parlamentarnim izborima, dodao je. Dugo očekivana gradnja kružnog toka u Županji na križanju Strossmayerove ulice i ulice doktora Franje Račkog započela je ovih dana. Na tom križanju česte su bile prometne gužve. Bude li sve prema planu, kružni tok trebao bi biti izgrađen i pušten u promet do 1. svibnja. Zbog radova promet se odvija obilaznim cestama, no uvijek postoje oni koji nemaju strpljenja i ignoriraju prometne znakove. Ovo je, nažalost, uobičajena slika. Na svu sreću ipak nije učestala. Ispričali su nam djelatnici tvrtke koja gradi kružni tok. No ipak postavlja se pitanje čemu služe prometni znakovi. Pa mislim da bi malo trebali pokazati više uopće kulture, odnosno ljudi se dovode u situaciju da policija kažnjava, izbijem se koja kuna džepa, ako je stavljen znak zabrane da se ne može ovdje proći izbog sigurnosti, mislim da bi građani trebali poštivati znakove. Žalosno je ako ih se unatoč prometnim znakovima na to mora upozoravati. No što drugo reći, osim da je to hrvatska svakodnevica. Inače, radovi su na izgradnji kružnog toka započeli ovih dana. Investicija ide preko Županijske uprave za ceste. Vrijednost investicije je nekih 1.600.000 kuna. Mislim da je bilo potrebno napraviti ovaj kružni tok jer bude napravio se velika gužva i dosta je bio nepregledno raskrišće. Što jako dobro znaju Županjci, posebice vozači koji redom pozdravljaju izgradnju kružnog toka. Pa drago mi da se ovdje radi, uvijek je gužva bila, stvarno je bila nezgodno, pogotovo u 3 sata, ono kad se ide s posla i tako. I vidim po ome kako izgleda, će biti puno ljepše nego što je bilo, sigurno, ali tako. Zadovoljno, zašto ne bi bio zadovoljan? To je super, bolje nego ovi semofori. Kružni tok je u svakom slučaju u ovom gradu potreba. Grad će biti puno ljepši. Na pravom mjestu je, do sada je bilo tu i uvijek nekakvih kvrcanja. Izgradnjom kružnog toka građani vjeruju da će ih biti manje. Uostalom, lakše i bez nervoze prometovat će ovim dijelom grada. Radovi bi trebali biti okončani za 40-ak dana. Županjski gradonačelnik se nada kako će prvi automobili kružnim tokom proći nakon 1. svibnja. Ovo nije jedina investicija u gradu. Završen je natječaj za Petra Svača. Ono što smo pričali svim građanima, vrijednost investicije 4 milijuna kuna, ide pročistač za vodu. Planiramo na puno mjesta napraviti nogostupe, dječje igrališta, fitness vanjski. Zalogaji su veliki, ali novca nema, pa će se raditi prema dinamici punjenja proračuna. Bilo kako bilo, bitno je da se počelo graditi i da se gradi, pa makar i puževim korakom, jer vidjeti u ovo vrijeme besparice, bagere i kamione na cesti, gradilište uopće, prava je rijetkost. Povodom uskrsnih blagdana tvrtka Patričar organizirala je prijam za bivše gospodarstvenike i direktore koji gospodarske prilike nakon 40 i više godina promatraju iz mirovine. Vidjeti ih ovako okupljene i nasmijane zajedno za istim stolom rijetkost je. Mnogi su odavno u mirovini i uživaju u plodovima svog dugogodišnjeg rada. U povodu uskrsnih blagdana za stol ih je okupio njihov prijatelj koji nije zaboravio mnoge savjete koje su mu neki od njih davali u početku njegovog rada. Među uzvanicima bio i bivši direktor Sladorane Antun Reljanović, umirovljen 1992. godine. Meni je posebno drago što sam radio u Sladorani čitav svoj radni vijek i posebno me veseli da ta tvornica i dalje radi, da je vrlo moderno opremljena u odnosu na nekada i želim im mnogo uspjeha.
Prisjetili su se tako poslovni prijatelji i nekadašnje suradnje, ali i porazgovarali o umirovljeničkoj svakodnevici. Mnogi među njima i dalje su iznimno aktivni u životu Vukovarsko-srijemske zajednice, nastojeći sa svojim iskustvom pomoći tamo gdje mogu i uputiti prijeko potreban savjet. Sve se izmijenilo, način razmišljanja, poslovanje, pa i nije tako lako dati savjete, kažu. No ipak, iskustvo ne treba zanemariti. Nažalost, vremena se mijenjaju, pa onda i navike, i tehnologija poslovanja, i gledanja na sve. Sada je zakon profit. Imamo i mi svojih iskustava i svojih znanja, samo to ne pada na plodno tlo. No to je za neku drugu priču. Ono što je najvažnije jest susret starih prijatelja koji nije prvi. Jedan sličan organiziran je upravo u bivšoj Josipovoj tvrtki. Radost je naći se sa starim prijateljima, sa suradnicima iza kojih je puno toga ostalo. Mi se znamo družiti. To su pokazali kada su se susreli u oči Božića i kada im je današnji domaćin Marijan Živković obećao da će im organizirati ponovno druženje. To su ljudi koji su 40-50 godina dali svoj život, svoje zdravlje i kao poduzetnici i kao direktori i stvorili su sve tvornice, veliki broj stanova. Mislim da su ostavili za sebe zaista jedno veliko bogatstvo ovoj županiji Vukovarsko-srijemskoj, jer njihov rad i njihovo iskustvo je rijetko danas naći u Hrvatskoj. Ovo je samo moj znak poštovanja prema njima, dodao je Marijan Živković, napominjući da ovakve susrete tvrtka Patičar organizira svake dvije godine. Đakovačko prigradsko naselje Budrovci dobit će mrtvašnicu kako bi se mještani na dostojan način mogli oprostiti od svojih najmilijih. Projekt je vrijedan 500.000 kuna, a gradnja bi trebala završiti do konca ove godine. Treće po veličini Đakovačko prigradsko naselje Budrovci nema mrtvačnicu na mjesnom groblju, no nakon ovih Perkovaca gdje je već krenula izgradnja kuće oproštaja, isti projekt očekuje i Budrovačko groblje. Moram istaknuti da smo ishodili i pravomoćnu građevinsku dozvolu za izgradnju kuće oproštaja ovdje u prigradskom naselju Budrovci. Izgrađen je građevinski projekt, glavni građevinski projekt, arhitektonski projekt, projekt elektrotehničkih instalacija te geodetski projekt. Po planovima izgradnja mrtvačnice trebala bi krenuti u sljedećih mjesec dana. Vrijednost projekta je oko 500.000 kuna i projekt je u cijelosti financiran iz proračuna grada Đakova te iz proračuna Osječko-baranjske županije, što će značiti da ovaj projekt, realizacija ovog projekta neće značiti nikakve nove uplatnice, nikakva nova povećanja ovdje za mještane Budrovaca. Jedan je to od elementarnih uvjeta komunalnog standarda, ističu iz gradskog vijeća Đakova, jer najmanje što se može učiniti nakon smrti najmilijih je dostojan ispraćaj, koji se do sad unatoč svim vremenskim neprilikama održavao na otvorenom. Sad će to biti na puno dostojanstveniji način. Sama kuća oprošta je koncipirana na način da ima i spremište, da ima i prostor predviđen u budućnosti za hladnjaču, ali i da ima središnji prostor te plato s natkrivenom površinom. Problem je do sad bio priključak na električnu energiju, ali tu će ususret izaći HEP izgradnjom trafostanice, najavio je Soldo. Završetak izgradnje mrtvačnice na Budrovačkom groblju planiran je do konca ove godine, a u drugoj fazi radova uredit će se i ograda oko groblja te parkiralište. Kako izgleda lutkarska predstava u režiji Nacionalnog kineskog kazališta, posjetitelji su mogli vidjeti na svečanom otvorenju 20. lutkarskog proljeća. Lutkari iz Kine odigrali su predstavu Uvijek i zauvijek. U 9 slika, koristeći lutke visoke i do 170 cm, u predstavi su prikazali dijelove svakodnevnog života Kineza. 20. lutkarsko proljeće otvorio je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. Za doprinos u umjetnosti hrvatskog lutkarstva Povelja za životno djelo uručena je Srećku Šestanu, dok ju je za doprinos glumačkoj umjetnosti hrvatskog lutkarstva dobio Srđan Brešković. Kada su lutkari prije 20 godina gostovali na festivalu glumca s predstavom Pinokio i umjesto jednu odigrali čak pet, bio je to znak da uz festival glumca treba organizirati i festival lutkarstva.
Lutke i lutkari su se tako počeli okupljati i ustrajali su 20 godina, unatoč u to vrijeme neodgovarajućem prostoru, bez teatarskog svjetla i adekvatnog scenskog prostora. Ovaj jubilej pokazuje da je to stvarno iznimna kulturna manifestacija koja djeci diljem Vukovarsko-srijemske županije prikazuje najbolja hrvatska lutkarska ostvarenja, a ove godine je putem kazališta iz Kine i ostvarena jedna dodana vrijednost i dodana jedna međunarodna nota. Uz gosti iz Kine do 28. ožujka nastupit će i lutkari iz BiH, Mađarske i Hrvatske. Odigrane će biti 84 predstave, a u 6 festivalskih dana očekuje se da će ih pogledati oko 20.000 posjetitelja. Lutkarsko proljeće kreće na najljepši i najbolji mogući način jednom predivnom predstavom koja nam dolazi iz daleke Kine, iz grada Nančonga, sa gigantskim lutkama koje su jedinstvene u svijetu. Visoke i do 170 centimetara. Članovi kineskog lutkarskog kazališta u 9 slika odigrali su predstavu Uvijek i zauvijek, kojom su prikazali dijelove svakodnevnog života u svojoj zemlji. Tradicija lutkarstva u Kini duga je preko 1000 godina. To su dva kineska nacionalna teatra koji će zaista kroz ovih tjedan dana boravka pokazati najbolje od kineskog lutkarstva. Jednako kao i lutkarska kazališta iz Zagreba, Rijeke, Zadra, Karlovca, Osijeka, Slavonskog Broda, Ivanić-Grada, Vinkovaca i Vukovara, te hrvatska kazališta iz Pečuha i Mostara. Laureati ovogodišnjeg jubilarnog festivala su Srećko Šestan i Srđan Brešković. Povelje za životno djelo uručene su Šestanu za doprinos umjetnosti hrvatskog lutkarstva, a Breškoviću za doprinos glumačkoj umjetnosti hrvatskog lutkarstva. Ja to više govorim da je to nagrada za sveukupni doprinos. Kad kaže čovjek da je za životno djelo, znači da mu je karijera negdje pri kraju, a ja mislim da imam dosta snage za još pridonijeti ne samo lutkarstvu, nego i hrvatskoj kulturi i hrvatskom kazalištu. Povelja za životno djelo na lutkarskom proljeću dodjeljuje se od 2008. godine. Organizatori lutkarskog proljeća su kazališna družina Asar Savus, utemeljitelj i organizator svih 20 godina i javna ustanova u kulturi Hrvatski dom Vukovar. I stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostanite uz Vinkovačku televiziju u 20 sati i 30 minuta. Iza ćoška vas čekaju Helena, Iva i njihovi gosti. Hvala vam za pozornost i doviđenja.